Znači, ako počeli smo 2001. godine, kad smo krenuli, bilo nas je dvoje i malo po malo smo se počeli širiti. Prvo smo krenuli u Slavoniju, u Zagreb, pa u Slavoniju, pa u Dalmaciju. Malo po malo, kroz dvije godine, smo se raširili po cijeloj Hrvatskoj. Nakon nekog vremena smo shvatili da naš način direktne prodaje kojim radimo nije dostatan da se razvijamo u brend kakav želimo, pa smo započeli s radom kućnih prezentacija, odnosno besplatno mjerenje zračenja, što je sad danas postalo vrlo popularno u Hrvatskoj. Time smo samim time došli na brojku od 130 ljudi i zaista pokrili sve segmente poslovanja. Tako da možemo reći da smo, što se tiče spavanja, zaista broj jedan. Zadnje dvije godine su nas nekako odredile ko znači tu našu najnoviju inovaciju, Biokristal. Točnije o čemu se radi, tražili smo dugo godina šta bi bilo to novo u području spavanja, jer stalno sve isto, od lateksa, tempura, stalno su isti proizvodi, se vrte u dućanima i u proizvodnji. I došli smo u kontakt s jednim bioenergetičarom koji već godinama, odnosno cijelo desetljeće, istražuje područje kristala i kako oni mogu pomoći čovjeku općenito u životu i u zdravlju. Radili smo s njim jedan kompletni proizvod čime smo postavili kristal u jednu specijalnu kristalnu strukturu koja obnavlja organizam, podiže imunitet, poboljšava cirkulaciju i ima još puno, puno dobrobiti. Evo, u dvije godine smo prodali 20.000 komada, to nešto govori o tome. Generalno, u zadnjih 10 godina u cijelom našem razvoju nalazili smo puno prepreka i na puno nekih dobrih stvari. Prepreke su uvijek bile u recesiji, u krizi, uvijek nalaženju novih načina. Tamo nađete jedan način, već se dolazi nekakav problem, pa morate naći drugi način, treći način, tako da. Ali opet, ko poduzetnik, je to u biti više izazov nego problem. 90% poslovanja nam se bazira u Hrvatskoj, ostatak je započeo u cijelom svijetu. Naime, započeli smo sa sajmom u Frankfurtu, gdje smo htjeli baš predstaviti naš proizvod Biokristal i time smo započeli jedno veliko širenje u Europu, u Ameriku i sad pomalo i u Aziju. Tako da 10% aktivnosti koje nam sad u svijetu planiramo povećati na još 50% plus tokom 2011. godine. 2012. vidimo kao jednu veliku prekretnicu u našem poslovanju gdje vidimo čak i veći postotak izvoza od prodaje na hrvatskom tržištu. Subvencije koje smo dobili od grada Rijeke, znači dobili smo maksimalan iznos, 15.000 kuna. Njega smo iskoristili u svrhu certificiranja naših proizvoda za dobivanje certifikata Vulumark i Bion. Naši ukupni troškovi toga su 52.000 kuna. Gradu Rijeci se osobito zahvaljujemo jer napor i opće ustrajnost grada Rijeke da pomogne poduzetnicima je ogromna, pogotovo u današnja teška vremena, i smatramo da je grad Rijeka time dao jedan ogroman doprinos kako nama, vjerojatno i ostalim poduzetnicima, i podržavamo bilo kakve nove aktivnosti u tom smjeru. Poruka mladima koji kreću u poduzetništvo, definitivno danas je, što kažem, najvažnije imati viziju i s tom vizijom krenuti dalje. Znači, kamo, zadnju točku kamo želite stići. Uz to, naravno, ustrajnost, upornost, nije lako ne odustajati odmah, ne odustajati nakon mjesec, dva, znači, treba biti ustrajan. Jer danas, nakon mjesec, dva nisu garancija nečeg da li nešto ide, a da li nešto ne ide. I uvijek kažem strast i entuzijazam da se ide dalje. To obično pokreće sve. Za poduzetništvo smo se odlučili nakon što smo radili za jednog stranca koji je se bavio istim ovim proizvodima, znači prodavali smo isti asortiman proizvoda, međutim njega kao stranca zanimao samo profit, znači nije imao viziju širenja u Hrvatsku, ulaganja u ljude, u kadrove, u kupce, a mi smo vidjeli tu puno veći potencijal i zanimalo nas je širenje na tom području. Znači nismo htjeli samo biti nekakva marioneta koja stvara profit, nego smo htjeli imati puno veću svrhu poslovanja ovdje i vizija nam je kao takva bila puno veća. I samim time smo se odlučili sami u poduzetništvo. Na početku je bilo jako teško, puno kredita, pogotovo privatnih hipoteka na kuću, sve je išlo vrlo teško, ali evo, zahvaljujući upornosti i ustrajnosti smo krenuli, nastavili i evo, da mu reći, uspjeli, ako se to može danas reći u današnje vremena. Danas je vrlo važno za poduzetnika da ima ustrajnost. To je nešto najbitnije. Najvažnije da ima strast i energiju. Možete imati koliko god hoćete novaca i želju i sve, ali ako nemate tu jednu strast i energiju koja vas vuče stalno dalje, da gurate prema naprijed, da širite, da razvijate, sve ovo drugo definitivno pada u vodu.
Dakle, planovi za budućnost svakako su širenje na inozemno tržište, jer tu vidimo najveći potencijal, jer samim širenjem na inozemno tržište imamo opet i veći obrtaj financijski za hrvatsku tvrtku, pogotovo kad su sada ova krizna ovdje vremena, inozemni prihodi mogu pod pomoć poslovanja i u Hrvatskoj. Plan nam je proširiti na cijeli svijet, Biokristal, onda postane brand broj 1 u području spavanja, jedemo reći wellbeinga, i do kraja 2012. mislimo da ćemo to uspjeti napraviti. Već smo počeli suradnju s velikim svjetskim proizvođačima koji planiraju taj Biokristal implementirati u vlastite proizvode, i kako smo za sad počeli, vidim, kažem, do kraja 2012. da ćemo izrealizirati sve što smo planirali.